Evo, nalazimo se na području stambene zadruge Pragande, na području grada koja je zapravo gradska zelena oaza i kuda prolazi kanal Pragrande. Opredijelili smo se za ovo područje grada jer zaista ga želimo oplemeniti. Ono je do sada bilo zapušteno, oraslo i parcela gdje bi se trebala desiti ova stambena jedinica nalazi se upravo ovdje pred vama. Površine 3000 kvadrata gdje bi 32 obitelji trebalo naći svoj dom. U Puli, Križevcima i Zagrebu stambene zadruge su inicijative koje daju novi odgovor na pitanje goruće za većinu građana Hrvatske. Kako do svog životnog prostora, do vlastitog doma? Mi smo zapravo sad u početnoj fazi, na neki način i danas i predstavljanje tog projekta, a hodogram je razrađen i procjenjujemo dakle od prvog koraka, zapravo danas od nekakvog projektiranja pa sve do izgradnje predviđamo da će proteći 2 godine. Sa konceptom stambenog zadrugarstva upoznao sam se tijekom života u Nizozemskoj, gdje tamo sam živio 7 godina, gdje sam u Eindhovenu, to je znači bilo još 2006. godine, tržišno plaćao garsonijeru 850 €, znači garsonijeru od možda 40 kvadrata, da bih onda učlanjenjem u stambenu zadrugu, nakon otprilike 4 ili 5 mjeseci čekanja, došao do toga da sam preselio u troetažni stan, 110 kvadrata za 550 € sa uključenim mrežama. Večeras smo ovdje svi kao nekakav tim, i grad Pula, i mi Otvorena arhitektura, i zadruga za etično finansiranje, i svi vi koji ćete u stvari doprinijeti tome da se ova zadruga zaista desi i zaživi. U brojnim europskim zemljama stambene zadruge omogućuju veću pristupačnost stanovanja širokim slojevima društva, čime postaju uspješna alternativa dominantnom tržišnom modelu. Riječ je o obliku kolektivnog vlasništva i kolektivnog upravljanja stambenim prostorom koji se temelje na načelima solidarnosti, ravnopravnosti i dijeljenja resursa u zajedničku korist. Ključna prednost modela je financijska priuštivost stambenog prostora koja se ostvaruje izuzimanjem ekstra profita u procesu gradnje te korištenjem zemljišta u javnom vlasništvu. Lokalna samouprava putem prava građenja zadruzi pruža zemljište na dugoročno korištenje, a stambena zadruga udruženim resursima budućeg stanara na istom zemljištu gradi svoju stambenu zgradu. Grad Pula će naravno doprinijeti ovom projektu na način da će dati zemljište besplatno i oslobodit će komunalnih doprinosa za izgradnju objekta. Zadruga diže kredit, znači kolektivno zadruga kao pravna osoba, a ne stanari koji su članovi zadruge, i taj kredit se onda otplaćuje kroz najamninu. Znači radi se o stanovima za najam, stanari koji su članovi zadruge plaćaju najamninu zadruzi. Ta najamnina se sastoji od 3 dijela, jedan dio ide na otplatu kredita, drugi dio ide kao pričuva za održavanje zgrade i treći dio je dio najamnine koji financira rad same zadruge. Pretpostavljam da ipak prvenstveno sve nas motivira financijska projekcija. Zašto zadrugarstvo, a ne možda plaćanje naravno najma, kupovanje svoje nekretnine, jel? Znači ono što nam je stvarno ključno, da radimo model kojim ćemo osigurati da ti stanovi uvijek i isključivo ostanu u funkciji stanovanja i to stanovanja koje nije spekulativno na tržištu. I zato takav model. Samo bi još nešto dodao. Ja sam osobno, u 40. godini digao kredit na 30 godina, imam privatni stan, ali šta bi mi značilo da sam od 25. do 40. živio u jednoj stambenoj zadruzi, moj bi život bio sigurno puno kvalitetniji. Posebna vrijednost zadružnog stanovanja su i zajednički prostori stanara. To može biti zajednički vrt, zajednički dnevni boravak, dodatna kuhinja ili čak sauna. Ukratko, sve ono što stanari zajedno odluče. Vi ste rekli kao za članstvo bi trebalo dati ulogu od nekakvih 10% vrijednosti investicije. Sad, znači valjda gotovog stana, ok. Konkretno gotovog stana od 35 kvadrata ili od 95? Koliko bi to na kraju, recimo za 50 kvadrata za čovjeka konkretno bilo članstvo u toj zadruzi? 5 do 15 tisuća €. Znači to je recimo neki okvir koji onda je taj koji stanar da bi postao član zadruge treba uplatiti.
Što se tiče samih cijena stanovanja, evo, možemo reći te nekakve, ne znam, projekcije za recimo Križevce što smo radili, stan veličine 30 kvadratnih metara sa režijama, znači sa uključenim režijama, treba biti na razini od oko 200 eura. Znači 200 eura mjesečni najam. A još druga stvar koja isto mislim da nismo spomenuli, a ključna je, ta renta je fiksna do 100 godina. Mislim, do roku otplate kredita. A zamislite koliko će za 10 godina ili 20 godina biti cijena najma nekog stana u oglasniku. Od zadruge do prijave na natječaj. Da li se onda mora prvo formirati kompletna zadruga, ko će ju formirati na kraju da bi se ona prijavila na natječaj, ili ćemo se mi samostalno kao građani prijavljivati na onda natječaj grada Pule kao... Na natječaj će se prijavljivati već formiranje zadruge. Dobro, a kao je onda proces tog formiranja zadruge, kako će se to odrađivati? Znači to građani, zainteresirani građani će u suradnji sa našim stručnim tipom to raditi. Znači mi ćemo ih voditi kroz taj proces, ali oni će ti biti koji će tu zadrugu voditi i osnovati. I jednostavno slijedi nam onaj konkretan dio posla da se u stvari stambena zadruga organizira, da se složi jedna zajednica i da krenemo u ovaj projekt, a svi preduvjeti su već i financiranja i zakonskog okvira tu. Opet ne želimo odplašiti ljude da će sad oni biti najbolji prijatelj s 30 ljudi, a 24 sata dnevno se družiti i da će se forsat nekakav prisilni suživot. Ali doslovno, to će biti nešto drugačije nego u običnoj stambenoj zgradi, po samoj logici, po samom, ako treba reći, zakonu, po samom prostoru će se u stvari podržavati ta zajednica. Mislim da je ovaj slajd onako meni najdraži i u stvari ključan, jer tu je ono što je u stvari u ovoj našoj priči još nedostaje, a to je jedna ovakva fotografija koju se nadam da ćemo napraviti za par mjeseci u Puli, a to su budući zadrugari. Jel?